sastanak, znači ministar trebao pretpostavljam da će biti izglasan u srijedu, a i očekujemo da čim bude izglasan da stupimo u kontakt. Ja moram reći da je to treći ministar gospodarstva i održivog razvoja od kad sam ja gradonačelnik i zato osim naravno razgovora sa ministrom očekujem i razgovor sa vladom. Jer ne možemo više čekati da neke stvari dogovaramo samo sa ministrima resornim, posebice kad se ovako brzo mijenjaju, nego očekujemo i da se neke stvari razriješi sa vladom. A kad govorimo o nekim stvarima, prvenstveno mislim na lokaciju. Znači, lokacija je jasna, zadana je prostornim planom grada Zagreba, zadana je planom gospodarnim otpadom za koji je glasao HDZ 2018. godine i iz te perspektive ono što tražimo je da prestane ova na neki način obstrukcija od gradskog HDZ-a koji tamo potiče, ako ne i organizira prosvjede protiv te lokacije.